danas u posljednjoj fazi priprema rukometnog kluba Jabuka. Ostalo je još 2 nedelje do početka prvenstva i upravo radimo na posljednjim varijantama, znači pripremama posljednjim za sam početak. Prva utakmica nas očekuje protiv ekipe Sečnja na domaćem terenu i pre toga imat ćemo posljednju provjeru protiv ekipe Obilića, protiv ekipe Sinđelića iz Beograda. Pripreme su bile jako dobre, uvek teške, normalna stvar. Odigrali smo nekoliko pripremnih utakmica sa protivnicima iz višeg ranga. Dobili smo 2 pojačanja, Nikolu Janevskog i Miloša Spasića, a Luka Martinović je napustio klub zbog privatnih problema.